silovao, nije opljačkao, znamo da nije. Ali dalje lopina. To je lopovo. Taj stan košta 1000 eura, misliš, tu na ovom mjestu. I ne treba ti auto, ideš svugdje pješko. Dakle, ljudi za to plaćaju najamninu. Dižu kredite za stan. Dakle, taj prihod nemaju. Razlika između imanja i nemanja je ogromna. To je sve o čemu u životu govorim.